ravnatelju, poštovani profesori i profesorice, učitelji i učiteljice, dragi naši prijatelji i zaposlenici škole, sretni smo što radost proslave našeg najboljeg blagdana možemo danas podijeliti s vama. Svakako veliko hvala našem ravnatelju, bez čije podrške danas ne bismo mogli realizirati današnje druženje. Riječi koje smo čuli na početku od naše prijateljice Sare, prve su riječi koje su upućene na našem planiku i uputa svima nama o važnosti učenja i građenja znanja. Bez dijaloga nema istinskog upoznavanja, bez upoznavanja nema ljubavi i međusobnog uvažavanja. Iz tog razloga danas smo vas pozvali da se bolje upoznamo, kako bismo se više voljeli i bili tu jedni za druge, onako kako dolikuje istinskim vjernicima, kako je vjere bili. Ali da ja ne dužim dalje sada, pozivam prijatelje